Hvala lijepo, sve vas pozdravljam još jednom. Pa evo, čestitao bi na inicijativi, vodstvu Pulskog filmskog festivala, umjetničkom ravnatelju, ravnateljici javne ustanove, izborniku, da se sjednica vijeća održi u Puli. Danas smo imali, evo kako je rekla Tanja Miličić, produktivnu sjednicu vijeća i mogu vam reći da su sve odluke jednoglasno usvojene, što nas posebice veseli. Program koji je umjetnički ravnatelj iznio pred nas vrlo je ambiciozan, ali takav i mora biti, jer ove godine imamo veliku obljetnicu, 70. godišnjicu Pula Film Festivala. Ono što posebno veseli u tom programu, naglasak je kao uvijek na hrvatskom filmu, jedan rekao bi mali zaokret u smislu glavnog programa koji se temelji na hrvatskom filmu i na manjinskim hrvatskim koprodukcijama. Posebno također mogu istaknuti program, studentski program. Mislim da je važno mlade ljude koji se danas obrazuju, koji će vidjeti budućnost hrvatskog filma, već ovako rano uključiti u tu zajednicu da se osjećaju dijelom zajednice, ali dijelom i filmskog festivala. Prije svega, Pulu smatramo gradom filma i mislim da je ova 70. obljetnica dobra prilika da to ponovno pokažemo. Program koji su iznijeli također je istaknuo i mnoge aktivnosti u oči samog festivala. Znači, nekakva intencija je da se diže intenzitet do samog otvorenja i same samog Pulskog filmskog festivala. O naslovima koji će biti prikazani na ovogodišnjem 70. Pulskom filmskom festivalu govorit ćemo idući put nakon što otvorimo poziv koji će se otvoriti, želio bih to sada najaviti, 21. ožujka. Jako me veseli što mislim da s obzirom na produkciju hrvatskih filmova zadnje 2-3 godine možemo očekivati jako velik broj hrvatskih filmova, novih naslova i naslova koji do sad su već i bili pred publikom. I mislim da je to sjajan način da obilježimo 70. obljetnicu festivala sa onim što je novo, sa velikim brojem kvalitetnih novih filmova, sa novim glasovima hrvatskih autora i hrvatskih filmaša. Što se tiče profesionalnog programa koji je namijenjen filmašima, prvenstveno ga želimo okrenuti onom dijelu za koji smatramo da je potreban hrvatskom filmu, a to je promocija, vidljivost, distribucija hrvatskog filma, festivalsko prikazivanje i na neki način želimo da Pulski filmski festival bude jako, jako dobar vjetar u leđa hrvatskom filmu na njegovom putovanju i u festivalskom životu i posebno prema publici. U fokusu ovogodišnjeg festivala i recimo to tako tema festivala bit će publika. Publika kojoj se želimo zahvaliti što je evo 7 desetljeća vjerna festivalu i što ga prati i podržava. Stoga ćemo otvoriti dosta programa koji su namijenjeni publici, a od njih i njih bi htjeli bi svakako uključiti publiku u festival na način da sudjeluju i u drugim našim programima i zamolit ćemo ih da se prisjete svojih najvažnijih i najsretnijih trenutaka s festivala i da ih podijele s nama u sklopu kampanje koju ćemo vrlo uskoro najaviti. Ja bih samo dodao da smo svi u zadnje nekoliko godina svjedočili o velikom i kvantitativnom i kvalitativnom rastu hrvatskog filma. Znamo da svake godine gledamo filmove već iskusnih redatelja koji nas i dalje iznenađuju vrlo kvalitetnim ostvarenjima, ali isto tako zadnje nekoliko godina svjedočimo i toj novoj generaciji gledatelja, novim glasovima koji predlažu i neke nove teme, nove estetike, nove žanrove, nalaze svoju publiku ne samo u Hrvatskoj nego i na međunarodnim festivalima. Tako da ćemo dati sve od sebe da festivalsku rešetku i festival kao takav učinimo, ne znam, adaptiramo da bude zapravo odskočna daska i tim filmovima da nađu svoju publiku, ali i da u konačnici postane ili ostane godišnje mjesto susreta hrvatskih filmaša, znači hrvatske filmske zajednice, ali i mjesta gdje se dotiču na najširi mogući način sa možda i najvećom publikom u hrvatskoj kinematografiji, to je pulska publika. Ova i arena je zapravo vrlo specifična kao lokacija, nisam siguran da
da takav venue, da takva lokacija postoji u ovome dijelu Europe. Festival ima 70 godišnju tradiciju, izbiljem ćemo dati sve od sebe da i u selekciji programa i načinu na koji se on prezentira i profesionalnoj zajednici i generalno publici, da mu možda udahnemo neki novi život i omogućimo tim filmovima da i dalje putuju ne samo unutar Hrvatske, nego možda čak i u nekim zemljama regije. Vatrometa će biti, u kojem obliku još ne znamo. Istražujemo različite mogućnosti vatrometa koji je tiši, koji neće naštetiti životinjama. Postoji mogućnost organizacije vatrometa da se ne vidi iz arene, ali će biti vidljiv onoj publici koja će doći ispred arene. Kao što znate, svi vi koji živite u Puli, na otvaranju festivala puno je veći broj ljudi ispred arene i na rivi nego u samoj areni koji su došli gledati vatromet. To je jedna tradicija i mislim da unatoč različitim inicijativama zbog zaštite životinja moramo pronaći način da tu tradiciju zadržimo i da on obilježi i ovogodišnje jubilarno 70. izdanje.